Vinkovčani prosvjedovali i traže sufinanciranje školskih udžbenika. Gradonačelnik Mladen Karlić pojasnio im kako u gradskom proračunu nema stavke za sufinanciranje knjiga, no svaka pojedinačna zamolba za pomoć u nabavi školskih knjiga razmotrit će se i pomoći obiteljima. Bivši HDSSB-ovci Davorin Pezerović i Zlatko Jurišić, koje je HDSSB prijavio DORH-u i USKOK-u zbog navodne političke trgovine u Gradskom vijeću Vinkovaca, odbacili su te optužbe istaknuvši kako su to neutemeljene prijave. Stjepan Rosandić, treba našu pomoć, jedina mu je nada liječenje u Kini, odazovite se. Najveći ledeni izazov sutra u 18 sati u Vinkovačkoj pješačkoj zoni. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku Dnevnika Vinkovačke televizije. Skupina Vinkovčana organizirala je danas prosvjed, nezadovoljni su što grad Vinkovci ne sufinancira kupovinu školskih udžbenika. Razloge zbog kojih je to nemoguće pojasnio im je sam gradonačelnik Mladen Karlić. Prosvjed je najavljen na Facebooku gdje su organizatori dobili znatno veću potporu za razliku od današnjeg okupljanja koja je još jedanput potvrdilo kako smo, kao i kod najave bilo kojih prosvjeda u Hrvatskoj, puno glasniji na društvenim mrežama. 50-ak prosvjednika došlo je s djecom. Tvrde, bilo bi ih i više, ali strah je razlog zbog čega mnogi nisu došli. U rukama transparenti kao jasna poruka situacije u kojoj se nalaze, ali i njihovog mišljenja vezanog uz sufinanciranje udžbenika i visoku cijenu vrtića. Među njima je i Mirela Cvitković, samohrana majka četvero školaraca, koja je odlučila podići svoj glas. Ovo je glas ne za pomoć, za pravo. Ta djeca imaju pravo. Imaju se pravo školovat onako kako su rekli, besplatno. A ovo je sve, samo nije besplatno. Ja imam troje djece u koje idu u školu, jednom ide u vrtić. Ja sam na 24 rate kupio knjige. Kupio sam zato što nisam znao kako će to na kraju završiti. Niko ne krivi našu gradsku vlast za ovo. Ja mislim da se država trebala pobriniti. A ovo je poruka vladi. Ako ne znate, maknite se. Ovi ljudi okupljeni na Facebooku pod sloganom Za Vinkovce srcem tvrde da rješenja ima, te su navodeći ih na dvije stranice uputili u otvorenom pismu vinkovačkom gradonačelniku. Nije kasno, poručuju, da im grad iz rebalansa proračuna isplati naknadu, primjerice po 500 kuna za školske knjige, i tako pomognu. Naš prijedlog je da se isplati novac za udžbenike koji su roditelji uplatili, tako da bi i ti udžbenici bi ostali, znači, sljedeće godine drugim učenicima u školi, jel, na reversal, tako? Na odgovor nisu morali dugo čekati. Vinkovački gradonačelnik pridružio im se pojašnjavajući grad nije mjerodavan za kupnju udžbenika, već pomaže jednokratnim novčanim pomoćima za razne namjene, pa za i školske knjige. Nama niko nije najavio kad smo radili proračun da će uopće biti potrebe za nekim sufinanciranjem nabave novih knjiga, tako da mi tu stavku nismo predvidjeli u proračunu. A ono što je, evo, važno svim našim socijalno ugroženim građanima, svim onima koji su nezaposleni, kroz jednokratne novčane pomoći mi pomažemo u nabavci i knjiga i naravno drugih potreba koje imaju. Pomoć je dobilo već 320 obitelji. Ako je netko odgovoran za ovo, odgovorna je vlada, tvrdi Karlić, odnosno bivši ministar Jovanović, koji je donio odluku da se ide u kupovinu novih knjiga. I tako zapravo prete građani sa novih 400 do 500 milijuna kuna, što mislim da nije u ovoj situaciji bilo potrebno. Moglo se produžiti rok na još možda nekoliko godina se koriste ove knjige koje su do sad bile. Ali s obzirom na to da je donesena drukčija odluka, građanima su stvoreni dodatni troškovi u i onako već opterećenim kućnim blagajnama, a političarima prilika za prebacivanje loptice. Nadamo se, ne i za skupljanje političkih bodova. Tako današnji prosvjed nije zaobišao ni čelnik oporbe u gradskom vijeću, ali i član SDP-a, čija je vlada donijela odluku o kupnji novih udžbenika. A sve optužbe vinkovačkog SDP-a i svoje bivše stranke HDSSB-a upućene na njihov račun danas su pred novinarima demantirali nezavisni vijećnici Davorin Pezerović i Zlatko Jurišić. Nikakve trgovine i dogovora između nas i HDZ-a nije bilo, poručili su. Naša potpora za formiranje gradskog vijeća usmjerena je bila s ciljem boljitka i poboljšanja uvjeta života i funkcioniranja u Vinkovcima. Osvrnuli su se i na tijek događaja od kampanje za lokalne izbore 2013. godine pa do svih razgovora koji su vođeni s njima vezanim uz moguću suradnju.
Ovo bi bila druga strana priče, Pezerovićeva i Jurišićeva. Zapravo demanti na, kako su istaknuli, neutemeljene optužbe od strane SDP-a Vinkovci, a zatim i HDSSB-a. Odgovorno tvrdim da nije bilo nikakve ponude prema meni od strane HDZ-a, niti sam ja s njima uopće bilo kada pregovarao, već upravo obratno, planove je pravio SDP u koje je nas uključivao. Stoga su vjerojatno još uvijek ljuti i frustrirani što im ti planovi nisu uspjeli pa imaju takve nekulturne istupe. Svoje dojučerašnje stranačke kolege podsjetio je na odluku da se podrži HDZ u Vinkovcima, koja je donesena, kako je istaknuo, i u gradskom i u županijskom odboru HDSSB-a. Situacija se iz temelja promijenila nakon što je HDSSB izgubio Osijek, ustvrdio je, navodeći kako je tada predsjedništvo HDSSB-a odlučilo da se HDZ ne podrži. Za nas je to bilo neprihvatljivo, iznad toga je bila odluka ljudi koji su te rezultate svojim dugogodišnjim radom i zalaganjem i ostvarili. To me dodatno uvjerilo, što sam već godinama uočavao, da u stranci nema demokracije. Na sve optužbe i prozivke, kako SDP-a, tako i HDSSB-a, poručeno je. I sada oni podnose tu prijavu. I ja isto tako to podržavam i pozivam sve pravne institucije ove države neka to istraže, i mene i njih. Pa ćemo vidjeti ko govori istinu. Jurišić nadalje iznosi kako su on i njegova obitelj čak doživjeli prijetnje. A Pezerović tvrdi da je problem HDSSB-a taj što su, kada je riječ o Vinkovcima i Vukovarsko-srijemskoj županiji, na margini zbivanja, za razliku od ne tako davne prošlosti, kada su imali 70 ogranaka s preko 6000 članova, od toga samo u Vinkovcima 1200. U nastavku dnevnika pregled još nekih vijesti koje su obilježile dan. Uvodi se porez na štednju od 1. siječnja 2015. godine po stopi od 12%, što je najniža stopa u Europi, najavljeno je danas iz Ministarstva regionalnog razvoja. Potez je, to poručuju iz vlade, dogovoren s Europskom komisijom, te da će porez biti vrlo jednostavno izračunati. Za svakih 100 kuna prihoda od kamate na štednju platit će se 12 kuna bez ikakvih izuzetaka, poručeno je. Potvrđeno je da je to jedna od mjera kojom će se kompenzirati manji prihodi regionalnih i lokalnih jedinica samouprave zbog najavljene nove porezne politike, odnosno povećanje neoporezivog dijela plaće. Predstavnici Hrvatskog novinarskog društva zatražili su danas izbacivanje odredbe o sramoćenju časti i ugleda iz Kaznenog zakona u povodu nepravomoćne sudske presude protiv RTL televizije, za koju je predsjednik HND-a Zdenko Duka rekao da je bez presedana. Iz HND-a traže dekriminalizaciju svih kaznenih djela protiv časti i ugleda, te rješavanje odšteta samo preko građanskih parnica, rekao je Duka na konferenciji za novinare, na kojoj su predstavnici struke izrazili negodovanje zbog zakona kojim se provodi sudska cenzura nad medijima. S obzirom da se približava početak nove školske i akademske godine, u cilju izbjegavanja nepotrebnih gužvi na upravnim poslovima policijskih uprava i postaja, te nepotrebnog izlaganja troškovima dolaska učenika i studenata u policijske uprave i postaje radi prijave boravišta u učeničke i studentske domove, iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske podsjetili su na obvezu koju imaju ustanove koje pružaju usluge smještaja u učeničke i studentske domove, te na mogućnost elektroničke prijave boravišta učenika i studenata. Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske podsjećaju i stanovnike pograničnih područja Republike Hrvatske, kojima su izdane žute pogranične propusnice na rok od 5 godina, da do 30. rujna ove godine mogu kod nadležnih tijela Bosne i Hercegovine bez naknade zamijeniti te stare pogranične propusnice za nove biometrijske. Kinesko brzorastuće drvo paulovnija je u Hrvatsku u većim količinama stiglo tek prošle godine, dok je lani na oko 50 različitih lokacija posađeno oko 3500 sadnica, ove godine doživjela pravu ekspanziju. Više nije rijetkost vidjeti ga i na našem području. U ovim čahurama bezbroj je sitnog sjemena paulovnije. Jedno se stavlja u zemlju. Sadi se u proljeće nakon što prođu mrazovi. Da bi sadnja uspjela, bitno je navodnjavanje. Od toga ovisi koliko će proizvesti listne mase. Ima više svojstava. Drvo paulovnije izvor je obnovljive energije. Ima i tehnička svojstva i koristi se u automobilskoj industriji. Zbog svojeg prelijepog izgleda, mnogi paulovniju sade radi ukrasa. Ona najbrže apsorbira ugljični dioksid i zapravo zbog toga je preporučljivo saditi je u gradovima. Literatura kaže da ona za 10 godina apsorbira pola tone
ugljičnog dioksida. Pola tone. To znači da bi ona trebala da se sadi baš u gradovima i da se sadi tamo gdje je to veliko zagađenje. A to nam, evo, znamo šta su staklenički plinovi i tako dalje. 8 godina joj je potrebno da dosegne visinu od 20 metara i promjer oko 40 centimetara. Za 4000 komada paulovnije koliko je proizveo Bašić, tržište nije pronašao. No to ga ne zabrinjava, a ne zabrinjava ga jer kaže to više nije nepoznato drvo u ovim krajevima. Pa nije nepoznanica, ja sam je prije jedno 15 godina vidio u Cerniku kod Nove Gradiške u rasadniku Hrvatskih šuma. Onda je, recimo, vidim ovdje u našoj županiji na više mjesta. Je li to biljka budućnost, odnosno stablo? Pa ja mislim da, obzirom na ovu tvornicu koja se u Babinoj Gredi gradi za proizvodnju električne energije, da će to zaživjeti u ovim krajima. Prije svega jer podnosi niske temperature. Literatura kaže i do minus 20, no u praksi je drukčije, čak i niže. To literatura kaže, ali ja sam uzeo sjeme sa naše županije, a recimo znamo da je ovdje bilo i do minus 30 u zadnjih recimo 5-6 godina. To znači da je ta biljka za ovo podneblje dobra. Ono što je sigurno jest da je paulovnija drvo od kojega ima puno koristi. Najbrže je rastuće drvo na svijetu i sigurno je da je riječ o stablu budućnosti. Za ovoga proizvođača koji je krenuo u proizvodnju paulovnije, vjerojatno i posao budućnosti, jer ako je posadimo kao ukrasno stablo, dobit ćemo lijepo i zdravo okružje. Konferencijom i predavanjem u Vukovaru nastavljene su aktivnosti europskog prekograničnog projekta Dome slatki dome, koji za cilj ima osiguranje pretpostavki za provedbu stanovanja uz podršku za osobe sa autizmom i intelektualnim teškoćama. Prijavitelj projekta iz Hrvatske je Osnovna škola Josipa Matoša iz Vukovara, a iz Srbije Škola za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović s Domom za učenike iz Novog Sada, koji su uz partnere i suradnike do sada proveli aktivnosti u oba grada. Ova posljednja usmjerena je na roditelje s ciljem upoznavanja prednosti stanovanja uz potporu djece sa autizmom i intelektualnim teškoćama. Mira je majka 13-godišnjeg Kristijana, djeteta s autizmom. Kao i drugi roditelji, došla je na predavanje jer želi čuti što osobama s autizmom i intelektualnim teškoćama pruža stanovanje uz podršku. Došli smo na ovu konferenciju da bi se informirali o mogućnostima uključivanja takve djece sa poteškoćama iz autističnog spektra u normalan život, takozvani. Danas, sutra kad nas ne bude, da bi oni mogli funkcionirati u društvu. Mi želimo naše roditelje potaknuti da i oni razmišljaju o tome kad njihovo dijete dođe u jednu određenu dob, da i ono treba svoju samostalnost, da treba otići od kuće kao i sva druga djeca, jel? Da treba imati svoj život, svoje prijatelje, svoje nove navike, novo društvo, nove izlaske, samostalno brinjenje o sebi, a to može jedino ako mu se to omogući. Projekt Dome slatki dome, u okviru kojeg je i ova aktivnost, za cilj ima osiguranje pretpostavki za provedbu stanovanja uz podršku za osobe s autizmom i intelektualnim teškoćama. No, nažalost, takvih stambenih zajednica u Hrvatskoj ima vrlo malo. U Vukovaru postoje, ali za osobe s intelektualnim teškoćama, ne i za one s autizmom. Ipak, stambena zajednica pri udruzi Golubica pruža dobar primjer i podlogu za daljnji nastanak takvih zajednica. Oni žive normalno, isto kao i mi što živimo, ali sa svojim potrebama, od medicinskih, od ne znam, ljudskih, koji na neki način asistencijom se rješavaju njihove ograničenosti ili nemogućnosti u samostalnom životu. Unatoč predrasudama i strahovima, to isto moguće je i za djecu s autizmom, što je van Hrvatske učestala praksa. Dosadašnje aktivnosti projekta Dome slatki dome bile su usmjerene na javnost, stručnjake i širu zajednicu, a ova konferencija je isključivo na roditelje, jer nakon završetka projekta u planu je realizacija takvih stambenih zajednica. Tako da se jednog dana odluče da svoju djecu, roditelji stare, neće se moći uvijek o djeci brinuti, a ostavljati tu brigu drugoj djeci. Svako živi svoj život, znate, a mi želimo da naša djeca sa teškoćama isto imaju pravo na ravnopravan život kao i svi drugi mladi.
Projekt Dome slatki dome odobren je za financiranje bespovratnim sredstvima Europske unije u okviru programa IPA 2 prekogranična suradnja Hrvatska-Srbija. Vrijednost projekta je 110.000 eura. Nakon niza poznatih osoba koje su dokumentirale vlastita zalijevanja hladnom vodom kako bi ukazali na problematiku bolesti ALS, isto će učiniti i Vinkovčani. Ova bolest iznimno je rijetka, neizlječiva, uzrok joj je nepoznat, a sporadično je nasljedna. Razlog zbog kojeg bi se svi građani u subotu trebali u 18 sati uputiti u Vinkovačku pješačku zonu, pružanje je potpore i pomoći sugrađaninu Stjepanu Rosandiću, koji boluje od ALS-a, kojemu je jedina nada u zaustavljanju galopirajuće bolesti tretman u jednoj pekinškoj klinici. Terapija stoji 300.000 kuna, o kojima obitelj Rosandić može samo sanjati, no zato je tu društvena zajednica od koje se ne očekuje samo senzibilitet, već i konkretna pomoć. U prikupljanju sredstava moguće je pomoći i pozivom na broj 060-944-944 i na taj način donirati 6 kuna i 25 lipa te tim jednostavnim, ali plemenitim činom ujedno pružiti šansu za novi život Stjepanu. Jedna od početaka naše akcije bi se trebala održati u subotu u 18 sati na našoj pješačkoj zoni. S obzirom da ne možemo puno, pozivamo sve Vinkovčane da dođu, da podrže akciju, da pruže potporu Stjepanu. Na pješačkoj zoni će biti postavljena jedna plastična kutija gdje će građani moći staviti svoju nekakvu donaciju bez obzira na iznos, jer svaka kuna Stjepanu je jedna nova šansa za odlazak u kinu i na ponovu šansu za život. Pozivamo sve dobre ljude da dođu, da podrže našu akciju, da znači, na trenutak osjete ono što Stjepan osjeća svaki dan. Čuli ste poziv, dakle sutra u 18 sati u pješačku zonu, a večeras ostanite uz Vinkovačku televiziju. U 21 sat je, podsjećamo, željoteka. Dnevnik je gotov, hvala što ste bili s nama, doviđenja.